Inače, u slobodno vrijeme razmišljam o ozbiljnim stvarima. Tako da sam se uvijek pitao, zašto muškarci ne briju dlake ispod pazuha ili na nogama? Mislite da cure vole vidjeti čubaku kako raste ispod pazuha? Ali kako lako kad muškarac obrije dlake ispod pazuha ili na nogama ispada peder, a i izgleda čudno. Ne, to nema nikakvog jebenog smisla. Znate što je zapravo čudno? Obrve. Jeste li kad razmišljali o njima? Zašto rastu iznad očiju? Baš čudno mjesto. Uspostavimo kontakt sa vanzemaljcima, Trump ih ugosti u Bijelu kuću, večeraju, a vanzemaljac bulju Trumpa cijelu večer i gleda ga. Koja pička mile materine to. A o kosi da ne pričam. Ne postoje pravila. Muško, žensko, dlake rastu posvuda. Kladim se da se današnjim muškarčinama ne bi dopala neka ženska iz 80-ih. Na kraju svega na vama želite li ih obrijati ili ne, ne okolini. A ako se ne brijete samo iz tog razloga zato što će vam drugi govoriti da ste peder, nekako automatski ispadate peder. It's me, Mario! Prije nego što je tvrtka Electronic Arts izdala Battlefront 2 i postala najomraženija tvrtka na svijetu zbog mikrotransakcija, postojala su vremena kad je EA bila najvoljenija tvrtka na svijetu. Tvrtka koja je izdala popularne igrice poput Wasteland, Heart of Africa, Power Drone, zajebam se već, FIFA, NBA, Battlefield, Medal of Honor, Sims i kao što naslov govori NFS ili Need for Speed ili želje za brzinom. Need for Speed je čak i stariji nego što mislite. Vratimo se malo u prošlost na rođenje ovog malog bebača koji je odgovoran za to što ovaj video postoji. Justin, please come to Croatia, you give us a hope. Ali u istoj godini kad je taj bebač rođen izašao je prvi Need for Speed 1994. Ova igrica je dobila čak još 22 nastavaka, s tim da 23 izlazi za mjesec dana. 23, znači sveukupno 24 igrice. Toni Milon, hoćeš 1 na 1? Need for Speed je mnoge potaknuo da stvore tu nekakvu ljubav prema autima, kao i me. Ne, lažem. Ne zanima me auti, bitno je da ide od A do B. Zahvaljujući YouTube-u i novcima od reklama prije mjesec dana sam uspio kupiti svoj prvi automobil, Renault Clio. I to dvojka, 2004. godina. Pogledajte samo tu mrcinu. A sad pogledajte auto. Naravno znate kako to ide kada kupujete novi auto. Uvijek na početku ima par problema. Prozor se ne zatvara do kraja, mlaznica za prskanje vode ne radi, radio rikne dok se pojača do kraja i te standardne stvari. Opet sam kupio isti radio, ali ovaj čita samo kazete. Znam što mislite, kazete je Mozart koristio, ali da sam bilo koji drugi radio kupio ovo kod volana bi bilo beskorisno i ne bi mogao živjeti s tim. Srećom postoji transmitter preko kojeg mogu slušati pjesmu u MP3 formatu i nasnimiti klasike poput Posljednji bojem skitnica, Hajde da se volimo. Da, hajde da se volimo. Kako volim tu pjesmu i te dance moves, lepe brene. Nažalost, kako godine prolaze, Fahretino umjetničko ime gubi smisao. Pogledajte ovo, to stranje iz budućnosti. Nažalost, nemam gospodina Isusa da me čuva kao što većina ima, ali poštujem prometne znakove tako da nije potrebno. Da, zaboravio sam reći da mi je otišlo desno svjetlo, ali sve se to da popraviti. Kao što rekoh, od A do B. Sumnjam da ste igrali starije Need for Speed igrice, tako da idemo 8 godina unaprijed. Need for Speed Hot Pursuit, Underground jedinica, Underground 2, Most Wanted, Carbon. Stvarno je teško izabrati o kojoj da pričam, jer sam totalno sve te igrice igrao, tako da ćemo zavrtiti kolo sreće. Carbon, kakva slučajnost, jer sam ove sve igrice igrao prije. Pogotovo Most Wanted, da, taj je proglašen najboljim, a i meni je. Kad na početku, sa onim bijelim, plavim autom i onda vozite i tak. Dobro, priznajem, igrao sam samo Hot Pursuit, Dvojku i Carbon, ali ja sam čovjek od kože i mesa. Carbon ima ok recenzije i ocjene, mada sam bio iznenađen i očekivao da će imati više jer je meni igrica 10 od 10. Čudno. Ovo je zapravo prva igrica u serijalu gdje se radi o utrkama, zanemarujući naravno Lego Racers. Ta igrica je za djecu pa se više ne računa, to više ne igram. Idemo malo pričati o igrici tako da polako ulazim u Carbon. Ama mene vjeroše, nikad nisam znao kako se zove. Plus Need for Speed igrica je ta što na ulazu u igricu zgodna ženska upozorava igrače da u pravom životu voze oprezno. Ne gledam tebe Underground. Valjda su skužili da su pogriješili što su stavili muškarca u uvodu pa su naredne 3 igrice ubacili ženske. Mislim, logično je. In the real world, drive safe, obey the laws of the road, always wear your seatbelt. Da, mamice. And if you feel the need for speed, just play Underground. Puškurac, majmoni, isti menčača. Na samom početku ukucavate svoje ime. Igrica je toliko stara da ni nema 1920-1080 rezoluciju, ali je i dalje lijepa na 1280 za svoje godine. Igrica počinje s istim BMW-om iz prošle igrice. U Carbonu nema dana, to jest uvijek je noć, što je poprilično simbolično jer u to vrijeme dok sam igrao Carbon nisam sunca vidio. Tu se pozdravljate sa BMW-om i birate novi auto. Muscle Exotic Tuner. Ja uvijek izaberem Mazda RX-8 jer mi izgleda najljepše. Tu ćete birati između ručnog i automatskog mjenjača. Učinite si uslugu i izaberite automatski jer je lakši, ovo nije pravi život. Ček, pa je prvom život automatski lakši.
Ovom utrkom zapravo testirate auto te na kraju odlučujete da li vam se sviđa. To morate biti oprezni jer kao što vidite no vam je na prvom mjestu, a yes na drugom. Ako ne čitate i samo stisnete enter, vratit ćete se na biranje auta i potrošiti vrijedne minute svog života. Tako da se pazite jer vam je to kao ono dok idete instalirati jedan program, a na kraju instalirate 10. Ovi slow motioni su vjerojatno najbolji dio igrice. Ne, opet lažem. Najbolji dio ove igrice je definitivno uređivanje auta. U Carbonu postoje pomoćnici koji vam pomažu utrkama. Oni mogu blokirati protivnike, davati brzinu i pokazati prečice na mapi. Nakon svake pobjeđene utrke dobijete novci i otključate nove stvari koje možete kupiti. A ako vam pomoćnik pobjedi dođe na isti kurac. Zaboravio sam kako je ova igrica jebeno dobra. Prije je sve bilo bolje i zabavnije. Utrke se dijele na circuit, sprint, speedstar i moj najdraži drift. U circuitu morate ići u krug i morate biti prvi. U sprintu idete od A do B i morate biti prvi. U speedstaru ne morate biti prvi, ali morate biti najbrži na određenim mjestima. U driftu morate najviše bodova dobiti tako što ćete izdriftati oca i majku. Bodovi se ponište ako se rokne u zid. Evo već sam prvi i miran cijelu utrku. Bježanje od policije je zabavno. U igrici mislim. Sistem bježanja od policajaca funkcionira tako što morate prvo eliminirati svaki policijski auto na mapi. Zatim čekati da se zelena crta napuni te sakrivati se od nadolazećih policajaca dok se cooldown ne napuni. Također vam može pomoći razbijanje stvari, kako kod bježanja policije tako i u utrkama. Nakon što ste savladali osnove pravite logo svog tima. Ja uvijek stavim lubanje jer izgleda najopasnije. Zatim unesete ime svog tima. Sada ste spremni preuzeti što više teritorija sa svojim timom i poraziti glavne timove kojima upravlja Kenji, Wolf i Angie. Na kraju vas čeka Darius. Ne taj Darius, djeco, već ovaj. Carbon je sve u svemu jedan od najboljih u nizu. Kratak, ali tak. Svakako bih preporučio stare Need for Speedove ako ste ljubitelj trkačih igrica, jer su navodno novije govno. Tako sam pročitao na internetu. Ili možete igrati najnoviji za 10 godina opet, pa ćete se osjećati nostalgično. Što smo naučili u ovom videu? Nostalgija je čudna stvar. Čini nas sretnim i tužnim u isto vrijeme. Zavarava nas da je prošlost bolja nego sadašnjost. I tako puno utječe na uživanje u igricama koje smo igrali. Bogu jebaću.